Boga mi ste vrijedni. Jesmo. Ovo je proljetno krečenje, jel? Proces. Jeste. Voćke su šljiva, jel? Šljive, sve šljive. Ima i jabuka, ali ovo je 90% šljive. Ja dođem malo u vaše mjesto ovdje, pa se ovce kažu ravne. Da. Bio sam već sa par domaćina, sam porazgovarao malo. Ali meni privuče pažnju, gore sa ovog vašeg puta, ljudi, reko vidim, kreće, ne misle stat, tako sam gledao od ozgova, puno stabala ima ovdje. Pa dobro, ja sam ovo zasadio namjenski, pored kuće, prije 5 godina. Planirao sam, ako boda radio, i planirao kad odem u penziju da se blizu kuće mogu nečim zabavljati i nešto raditi da budem aktivan. Eto, to sam... I tako se i ostvarilo. Evo, 5. godina sam u penziji i sad polako voćke evo pripremam za, ako Bog da, rod. Vi ćete meni oprosti što sam ovako nekulturan uđao tek tako s puta. Moje ime je Šadi, ja sam iz Srebrenika, televizija Tata Brada TV. S kim ja imam čast razgovarati? Nema potrebe da se izvinjavaš, dobrodošao kad god ko naiđe, dobrodošao ne samo meni, nego u cijeli Ravne, u čitavu općinu Kladanj. Mi smo tako dobročinitelji i dobro znamo primiti sve, kogod naiđe nama, dobrodošao. A našao sam koga? S kime sam danas? Ja sam domaćin ovdje u mom posjedu, Begić Bego i moja Hanuma Begić Vahdeta. Vahdeta i Bego? Da. Bego pravo ime? Bego, nije skraćeno. Begić, ništa skraćeno. Bego Begić. Yes. Vidi Bego, ako smijem, ja ću malo, nećeš mi zamjeriti, persirat ću ja vas, nemoj, stariji ništa, ste i sve, ništa. Ali opet kad imenom nekako ništa. Mi slađe i kraće kažu Bego. Meni su, malo sam neka prezimena pokupio ovdje. Bio sam sa gospodinom Alijom i kaže, moje prezime nije ovdje starosjedlačko, jel vaše to Begić ovdje? Ovdje je 100% Begić i starosjedljačko, to je sigurno. Ovdje, u Ravni? U Ravnama, sigurno. I nas, kao nas, Begića ima najviše u ovom selu. A selo broji oko, kad kažem, oko 125 domaćinstava i tako da je jedno 40% Begića, pa ima Hođića, pa Grbići, pa Kuljanini, pa Šarci, Dunovići, neće ražljuti, Salijovići, neće ražljuti ako nekoga ispostavi. No neće, Bože, sačuvaš, to bi se naljutili. Boga mi, Hanuma je vrijedna. Pa, da nije vrijedna, ne bi sa mnom živjela. Pa, smije... svaka čast. Smijemo i pitat, Bego, gdje nađe ti ovako vrijednu Hanumu? Pa, jedno, Hanumu dobro tražit, a dobro u momka nać, ne ide se dalje iz svog sela. Na, znači, to je tu? Na, to je. Ja sam bližu. Ustanem, vidla sam ga i... Ali da nisam dobar bio, ne bi ona došla, a da nije dobra, ne bi ni ja ostao sa njom. A vi ste već dugo ostali zajedno. Penzija je zarađena. 42 i 3 godine smo mi zajedno u braku. Znači tu je staž za penzije ispunjen davno. Vrijeme je mijenjat. Ne, čekaj, izvini Bego, prosti. Čekaj, molim te, nemoj tako. Čovjek ne mijenja posao nakon 40. Ide u penziju. Znači nemoj mijenja ženu. A nisam mislio ženu, nisam mislio, nego posao, jo, ne. Jo. Šta bolje bujrum? Mi nemamo djeci. To je tako, od Boga i ovo. I mi se slažemo, uvažavamo, poštujemo, cijenimo. A da tako nije, ne bi živjeli 42 godine u braku. Dobro. Tako da ja lično, pa zjedno, svako se ženi i udaje zbog porodice i djeci. Ali evo, to je i Bog stio i ne mogu ja protiv Boga i prirode. I to je tako, nisam prvi ni posljednji. Ali mi je drago mi je na način isto na koji ste me ugostili. Rijetko ko pristane ono na prvu da se snimi i kaže nemoj mene, de, zašto bi ja. Stvarno, vi ste me iznenadili, dočekali lijepo i prijatno. Je li tako inače ovdje u Ravnama domaćini? Ne, nije falisanje za selo, za mjesnu zajednicu Starić, za općinu Kladanj. To je istina 100% za komplet općinu Kladanj i šire. Gdje god ko dođe, taj mora da dobro bude prihvaćen i da bude kao pravi gost. Znači da se ne osjeća nikako... Ništa nema kao...
domaćin pravi. Svak, vi jeste domaćin pravi. Vidim ja ovdje imate, znači, voćnjak, oko stotinjak sadnica, vjerovatno. 110 ja voćki. Ja sam odoka sam procijenio stotinjak. Tri duluma i nešto zasadio, rekao sam malo prije. Pa Bego, daj mi reci ovaj omjer, ovog krećenja. Hanuma vodi, čini mi se. Ona je u svemu vođa, znaš. Moje i posle penzije, sve i to moje. Smanjeno. Aktivnosti su smanjene. Je on uvijek ovako se šali, ovo malo i... Star, po starinski ćemo, na ženi je kuća. Na ženi je kuća, bravo. Svaka vanča. A ovaj ljetnikovac, vidim, lijep urađen. Je ovo ručni rad, Bego? Sve to, ja i Buraz moj, jedan majstor građevina, sve smo to radili zajedno. Sviđa mi se ovo kako je urađeno. Od drveta je sve i drveta. Baš se ono... Ovo nam je za drva ljetno, bude jake temperature, grijanje, ne može se loš, pa smo vam. Ima evo, hladnjak, ljetna kuhinja, drva i eto. Kako se penzionerski dan upotpune još? Ja sam prezadovoljan. Vjerujte da nisam vjeruo da će ovako lijepo, fino i ja sam ljudski se i pripremao za to. Osim ovako ove zemljoradnje, bašte, jel ima još neki zanimanja, ja, ima neki hobije? Ja ništa osim evo ovi voćki i zimi i ljetin ulov. Ništa, ja drugo ne radim. Znači ima i lov? Ima lov, obavezno. Jeste aktivno lovac dugo godina ili? Ja sam aktivni lovac 32 godine. Lovačko društvo? Lovačko društvo Sokolina. Kladanj. Sokolina Kladanj. Sokolina Kladanj, sekcija Starić. Ja sam dobio informaciju od sagovornika prije Poveliko, kaže lovačko društvo ima puno. Lovačko društvo Sokolina Kladanj broji 530 članova, a sekcija Starić broji 92 člana. To nije lovačka? Ne, je lovačka. To su prave cifre. Ne, to je 100%. I mi smo, evo, sticajem okolnosti, ja sam predsjednik sekcije Starić, gdje ulaze i Gojsalić i Starić, Ravne i mjesna zajednica Turalić. To je 92 tri lovca. Ja sam saznao već prije da imamo jednog Srebreničana tu. Jedna od najboljih sekcija i najviše prostora imamo, najviše divljači i 100% nema krivolova. To će neko reći da nije tačno, ovo je tačno 100%. Ali ja mi je rekao, već kaže, ima i medvjeda ovdje, ima i... 100% i vrste i divljači imamo. Medvjed, ozbiljno. Vuk, sigurno, medvjed, vuk, jelen lopatar, muflon, srneći, zečiva, vukova, nema šta nema. To je znači bogato, bogato je evo, ovdje. Evo, sami možete vidjeti da je to sve priroda okolo, a lovci 100% umjereni, korektni, iznosimo, dajemo za divljač hranu. To je znači dopavtu, svaka anča. Ali Bego, evo ako ja se moram ponovno vratiti, malo svrnuti na ono malo prije što smo pričali. U zadnje vrijeme je teško se kaže ženti sela, to je već, kaže, postalo ono svakom rod. Vremenom je tako bilo. Prije nije bilo tako, evo kako vi kažete, prije 42 godine ste se vi oženili. Je li bilo drugačije tada živjeti nego danas? Pa jest, ne, po svim aspektima jest bilo drugačije. Više se radilo, više firmi, preduzeća bilo, radilo se u desetak preduzeća bilo koje je općina Kladanj imala 3260 uposleni, sad vjeruj možda oko 1500 svima dalje. Svi su radili u preduzećima i bavili se poljoprivredom. Svaki domaćin, u mene babo rahmetlije, imao nas osmero, troje umrlo nekad prije, petero živilo. Svi su imali od 5 do 8, 10 destero djeci. I to si onda mogu od tih izabrati sebi i djevojku i curu i tako dalje. Sad mi u Ravnima trenutno, sad imamo oko 20 momaka, preko 40 godina koji nisu ni oženjeni. Pa šta je problem? Ono prokleto što bi rekli rato, u najboljim godinama oni su počeli u ratu, posle rata nema slaba preduzeća, slabe firme, nema se toliko normalne ekonomske računice i onda se ostari, cure se poudale, oni sami, nema njihove generacije i to je problem. Ne samo u Ravnima, to je inače tako. Generalno i šire. I šire. Sreo sam se i oni, s time u mnogim i oni mjestima. Što imaju mlađi sa porodicama, odoši u Sloveniju, Njemačku i prema zapadu u šofere. Ovdje nema sada
desetin sad ima koji su prije 20 dana otišli u šofere. Najmanje 10. Najmanje. Koliko je ovo mjesto inače, koliko broji domaćinstava? Ovo selo je jedno od većih na mjesnoj zajednici, ima 126 domaćinstava. A mislio sam na stanovništvo, izvini, mislio sam ima na populaciju. Ima oko 420 stanovnika. Znači veće je selo, veće, jače veće, je selo. Veće, jače. Ja vidim ovdje ima i plastenika u nekim kućama. Vidio sam dole jedna kuća, ima više, veće plastenike. Znači... Evo ima jedan mlađi dečko, 7-8 plastenika, on ima hođić, on i žena rade oba dvoje u tvornici masivno namještaju u Stariću, ali se posle posla opet bavi plastenike. Onaj ko hoće da radi, može se i zaradi. Može se. Ali. Može se. Vidi, ti si spomenuo, da, odrastao si, imao si, znači veća je porodica bila, braće i sestre, ovaj... Kako je bilo tad odrasti, Bego? Kako je bilo školovati se tad u tim uslovima iz ovog mjesta? Jel bilo, jel, kakvi su putevi bili uslovi za školovanje? Za tebe sam evo saznao od gospođe, znači došao si do opštine, radio si u opštini, kažu yes, i... Yes, yes. Tu sam zaradio i penziju u općini. Jel bilo teško odrasti tad u tim uslovima? Pa jes, ne bi bilo korektno, ali je bilo slađe živjeti i odrastati nego ovi sad. Jer je život bio drugačiji, nije bio interesa da imaš sve, da brzo stekneš imanje, i kuću, i u kući, i kola, auto, i tako. Sad je odjedno napis život, i ova, evo, desi i ova jadna korona, teže je sad živjeti. Ali je bilo teže raditi, puno smo na zemlji radili, to je bila zaprežna konja, konje, volovi, i tako dalje, sad je sve traktori radi, manje se sije i tako, eto. Mislim, ne mora ni pitat, meni je odmah jasno, znači, odrastu si i tiš, skaže, na zemlji i pomagajući porodici. Čuvam krave, stoku do podne i posle podne, u Stariću u školu, opet kad dođeš, mijenjaš onog brata, bratića i tako dalje, imali smo punu štalu, i krave, i ovce, i volove, i konje, sve smo imali. I moralo se raditi, moj babo nije radio u preduzeću, imao je 220 duluma zemlje. Sve se to obrađivalo, ništa nije bilo iluzorano ili pokošeno, moraš imati za stoku sijena, za, nakosit mu u ljetnom periodu, ali sve se obrađivalo. A sad evo taki je vakat da ja možda po duluma obrađujem zemlji. Ne došle, sam ja, evo tako. To se vidi. Po evo, priloženom sve su ledine, livade i tako. Ovo mjesto mi je malo specifično po ovo nekom prstanastom putu. Kružni je put urađeno. Tako selo je postao i prije kuće gradnje. Mislim, dosta je kuća nova gradnja, vidi se. Ali... A nije. Ono je, prije rata smo odradili cjelokupni područje. Prvo smo selo, pa možda i na općini, koji smo uveli 10% na svu zaradu svakom uposleniku da uradimo asfalt. Znači, asfalt imamo prije 40 godina, to smo mi... A to je urađeno u onom sistemu, u onom sistemu. To asfalt danas ne mogu raditi. Pa ne bi, normalno. To je oko 2 km je sve kružno asfalta. Evo ove prošle godine smo sastavili jedan spoj na dva mjesta, to nam je načelnik odobrio i hvala mu na tome. Uspjeli ste još, znači, malo jesmo, neke stvari. Jesmo, one krakove spojiti i tako dalje. Lijepo vam je ovdje u ovom mjestu i lijepa je priroda. Nisam pitao za nadmorsku visinu, je li neka veća nadmorska visina? Sad sigurno ako bi pogriješio, ali negdje oko 670 do 700 metara, ovo je nadmorska visina. Vidi se ta razlika, vidi se i po šumama i po drveću. Da. Ja dolazim iz mjesta koje je na 200 metara da. Nadmorske i nema ovog zimzelenog drveća. Pa u nas je do prije 3 dana bio snijeg. A doći ima Živjenice, Srebrenik i dole, nije ga ni bilo. Znači uvijek se zadrži duže tako zima. Je, i... Tako je. Ali može se prebroditi. Navikne se čovjek. Naviku i ne bi ni mijenju. Kad kaže ono, čovjek, živ čovjek sve izdura. Ne bi ni mijenju, ne bi ni mijenju. Hvala, nemojte mi šta zamjeriti. Nećemo ništa. Vidim ja, lokal patriotizam je tu i na majici. Ističe se. Ili je to radno mjesto prije bilo. Prije radno. Na radne akcije u Srebrenicu. I na onaj pohod za Srebrenicu išao 3 godine. Marš mira. I vodio, jes, marš mira. Pa smo tada dobijali i ja sam eto bio vođa. Bio sam vođa te ekipe. Hvala.
Hanuma prava domaćica. Stop. Rekao sam ti na početku, ne bila sa mnom da nije Hanuma. Samo znači potvrdila je ono što si rekao. No, to je tako. Svaka vam čast. Bego, hvala vam na ovom razgovoru. Nema na čemu. Nemojte mi šta zamjeriti. Ne bi sjeti to nešto što ne valja. Što bi rekao naš narod, nema se tu šta ni dodati ni odvaditi. Odlični sagovornici i pravi domaćini, Bego i Vahdeta Begić. Ali šta vam ja imam više o tome išta kazati, osim da ste se mogli sami i uvjeriti i čuti i vidjeti. Selo Ravne, koji pripadaju mjesnoj zajednici Starić kod Kladnja, su prava mala oaza u sred gustih šuma. Žubor rijeke, zvukovi domaćih životinja, crkuti ptica pomiješani sa zvukovima vrijednih mještana su nešto neprocjenjivo i, kao i kod većine mojih priča, nešto što ostavi traga na čovjeku, tako da kada čovjek opet dođe u ove krajeve, ne može a da se ne uraspoloži. Do sljedeće priče, do novih priča, ostanite uz naše TV i YouTube kanale, pretplatite se ako niste i zapratite nas.